Stakleni mozaik ima veoma dugu istoriju. Prvi put se pojavljuje u antičkom Rimu na zidnim muralima u 5. veku pre nove ere. Kao mozaik se pokazao kao najpogodniji materijal za oblikovanje površina koje se nalaze u blizini vode, kao što su bazeni, parna kupatila, duš kabine. Mi ga koristimo za razne namene, a trenutno ću vam predstaviti Tahiti brilijant, stakleni mozaik koji je predviđen za postavku u bazenima i pogotovo kod većih bazena, jer faktički posjeduje jednu belu boju koja posebno otvara bazene. Što se tiče ovog mozaika, on ima dve plave boje, nijanse, jedna svetlije plava, druga tamnije plava i belu boju kao nijansu u procentima. Uvijek je procenat isti, ali što se tiče njegovog rasporeda samog mozaika i belih boja jeste neravnomeran, odnosno raspoređen haotičnim putem jer ga radimo mašinski. Što se tiče ovog mozaika, dimenzija 20x20 mm i uglavnom za bazene koristimo mozaik koji je kaširan na samom papiru. Kaširanje na papiru vam pomaže da prilikom postavke vodite računa da vam je poleđina koja je sa rapave strane dobija 100%-ni prostor za lepak. Dok recimo kada je postavljena mrežici, mrežica je zalepljena preko naličja i ne dozvoljava lepku da se 100%-no zalepi za samu pločicu. Kaširanje se vrši nekoliko milimetara kraće od samog mozaika, tako da možete pratiti fugu i da ih lepite ravnomerno po celom bazenu. Postavka mozaika u bazenima se uglavnom vrši nakon postavke rubnog kamena. To je razlog što rubni kamen se postavlja uglavnom sa belim lepkom i onda vam ostaje jedan zazor koji bi se video ukoliko bi prvo zalepili mozaik. Što se tiče postavke mozaika, ukoliko je skimerski tip, pogledajte naš širok spektar bordura koji imamo, koje bi faktički napravila jednu lepu završnicu samom bazenu. Naravno da ćete prvo zalepiti rubni kamen, pa zalepiti borduru i onda sa gornje strane spuštati se na dole sa samim mozaikom. Za razliku od klasične keramike, stakleni mozaik se uvek postavlja odozgore na dole, zato što sa donje strane možete sakriti eventualno neke nepravilnosti ili razlike dubine u samom bazenu. Uradite jedan vagres, znači potpunosti ravan, jer je mozaik u potpunosti ravan i tako ćete ga lepiti. Koristiti beli lepak iz razloga što je to staklo, staklo se providi i bela boja će dati neutralnu boju originalnu koji jeste sam mozaik. Ukoliko koristite sivi lepak sa ovakvim staklenim mozaikom, vrlo je verovatno da će vam taj sivi lepak izaći kroz fuge i onda kada budete fugovali belom fug masom, jednostavno će se vidjeti razlika u samom postavljenju. Što se tiče fug mase, koristite antibakterijsku fug masu sa porcelanskim efektom kako bi lakše mogli da održavate sam bazen jer on je i UV stabilan. Što se tiče ovog kvaliteta mozaika, vrlo vodite računa na sam kvalitet stakla. Ovo je staklo koje nema tačkice na sebi, postoji na tržištu različitih tipova mozaika koje imaju pore i rupice u kojima upada fug masa. Ovaj mozaik to nema i faktički lako ćete ga očistiti i ostaće onakav kakav jeste. Što se tiče ovog staklenog mozaika koji pripada Elegance seriji samog kataloga koje imamo, možete pogledati u našim prodavnicama u Zrenjaninu, Beogradu i Novom Sadu i također i kupiti tamo. Ukoliko želite nešto više saznati o samom postavljanju staklenog mozaika ili o samom kvalitetu, vrstama ili eventualno nekom procentualnom razlikovanju samih ovih nijansi, može vam pomoći naravno preko našeg web shopa aquaplanshop.rs.